Tema današnjega dana, svakodnevne čarolije i čuda. Otkrivanje i stvaranje radosti u našim životima. Živimo okruženi svakodnevnim čarolijama i čudima i svi imamo moć da ih stvaramo. Ako već duže vrijeme niste razmišljali o čarolijama i čudima, ili ako ste prestali vjerovati u njih, utješit ću vas. Nisu nestali. S mamom smo i mi privremeno izgubili trag. Budući da čarolije i čuda unose u naš život radost, nadu i uzbuđenje, dugujemo si da ponovno vratimo tu moć. Dio onoga što nas je odvojilo od čarolija i čuda može se nazvati ljudskom prirodom. Kada nešto prečesto vidimo, zaboravimo koliko je posebno. Kad bi se jednoga jutro jednorog pojavio u našem vrtu, doživjeli bismo to kao blagoslov. Kad bi se stado jednoroga redovito pojavljivao svakog jutra, vjerovatno bismo nazvali veterinarsku službu da dođe po njih, kako nam ne bi uništili travnjak. Kad bismo jedanput vidjeli izravni prijenos razdvajanja Crvenog mora, ostali bismo bez riječi i bili bismo puni strahopoštovanja. Ali kad bismo to isto gledali 2-3 tjedna za redom, siguran sam da bismo posegnuli za daljinskim da vidimo što još ima na televiziji. Čarolije i čuda nisu nestali iz našeg života. Okruženi smo njima, ali moramo se naučiti ponovno povezati s njima i prestati ih uzimati zdravo za gotovo. Još nas nešto sprečava da uživamo u životnim čarolijama i čudima. Destruktivni osjećaj krivnje. Rekao bih da od 20 klijenata s kojima sam razgovarao, 18 razdire osjećaj krivnje koja postaje moćnija sila od bilo koje čarolije ili čuda. Moramo se usmjeriti na tu krivnju i otpustiti je. Ako ste ikada rekli ili učinili nešto za što ste znali da će povrijediti drugu osobu, ustanite, preuzmite odgovornost za to. Ispričajte joj se i aktivno se potrudite da to ispravite. Samo reći žao mi je, a da to ne potkrijepite i ponašanjem, ništa ne znači. Ako ste rekli ili učinili nešto što je povrijedilo drugu osobu, ali iskreno možete reći da to nije bila vaša namjera, ispričajte se i otpustite. Nemojte mi reći da to nije tako jednostavno. Jest, ako ste spremni prestati prihvaćati krivnju kao nešto što igra pozitivnu ulogu u vašem životu, i ako je prihvatite kao gubitak energije i vidite kao neprijatelja duha što ona i jest. Obećajte si da ćete sljedeći tjedan objaviti rat krivnji. Ispravite svaku namjerno nanesenu bol drugima, a krivnji za bol koju ste nenamjerno nanijeli u sebi, viknite, stani, čim vam se pojavi u mislima, i to ponavljajte sve dok vam ne dosadi vikati na sebe i odlučite da više nećete dopustiti da vas takve misli obuzmu. Tad možete kanalizirati svu energiju koju ste trošili na krivnju u ono osnovno što će maksimalno povećati vaše izglede da doživite svakodnevnu čaroliju i čudo. Naučit ćete voljeti sebe. Ako ne volite sebe, ne poštujete jedno od Božjih stvorenja, time sumnjate u svoju moć prije nego što ste je pokušali upotrijebiti i vjerujete da ne zaslužujete čaroliju i čuda koje je Bog
za nas spremio. Vjerovatno su vas od rane dobi učili da nije u redu voljeti sebe, da je to egoistično i odbojno i da se trebate sramiti i sami pomisli na to. Istina je da ljubav prema sebi ne znači da sebe smatrate superiornim. To je egoistično i odbojno. Ne promičem svijet pun ljudi koji se šepire okolo uobraženi. Ljubav prema sebi nije ništa drugo nego dobro postupati prema sebi i poštivati se. Okružite se ljudima koji će dobro postupati sa vama i poštivati vas. Živite onako kako biste to preporučili svome djetetu ili najbližem prijatelju. U onim mračnim trenucima kada izgubim ljubav prema sebi, otkrio sam da je najbrže što mogu vratiti tako da napravim popis onoga što nisam. To mi nekako ide brže i prirodnije nego da si dajem same komplimente, ali ima isti uvjerljiv učinak. Naprimjer, nisam neiskren, nisam škrt, nemam predrasuda, nisam kukavica, nisam neodgovoran roditelj, nisam sitničav, itd. Ono što niste pomaže pri određivanju onoga što jeste i dat će vam ideju na kojim kvalitetama trebate poraditi kako bi se vaš popis onoga što niste povećiva, a time i popis onoga što jeste. Redovito provjeravajte onoga što ja nazivam determinizam. To je ono more pretpostavljenih činjenica. A nama koji su nam drugi govorili dok smo bili maleni i koje nas ograničavaju, a ako ne pripazimo, mogu neopravdano utjecati na ono što jesmo. Podijelio bih s vama nekoliko svojih omiljenih primjera kako biste shvatili o čemu je riječ. Prvo, beznadan si slučaj kad se radi o mehaničkim stvarima. Drugo, naravno da si debel, svi su u obitelji debeli. Treće, nikada nisi znao s novcem. Četvrto, brak ti nije najsretniji, ne prigovaraj, budi sretan što si ga našao. Peto, nije čudo što si stalno bolestan, kao dijete bio si boležljiv. Šesto, jedna od maminih mantra, suoči se s time. Tvoja sestra, tvoj brat je lijep, ali ti zato imaš osobnost. Mojem su prijatelji rekli da može odustati od želje za dugom kosom, jer njegova kosa jednostavno neće rasti. Čovjek kojeg poznajem cijeli život, čak kao odrasli muškarac, nije imao pozitivnu sliku o sebi, zato što mu je kao djetetu otac zabranio da pokuša igrati dječji bejsbol, jer je tvrdio nemaš ni trunke smisla za sport. Napravite popis. Zapišite svaku riječ determinizma koju ste dobili od ljudi koji vas okružuju. Onda poderite popis i bacite ga u smeće, gdje mu i jest mjesto. Vi određujete tko ste, vi odlučujete što možete, a što ne možete. U čemu dobro izgledate, a u čemu ne. Gdje želite ili ne želite živjeti. Koji su vaši prioriteti, a koji nisu, što vjerujete, a što ne. I koje su vaše granice. Svi imamo svoje granice i ako niste realni, može se dogoditi da porazite sami sebe, ali vi ih određujete i nitko drugi. Naprimjer, visok sam 1,82 m, pa bi bilo idiotski da ne tražim da budem jockey. Nemam smisla za pjevanje, to nije determinizam, nego činjenica. Pa neću ići na audiciju za operu, jer bih se time dovela u situaciju da me stalno odbijaju. Želim reći, ja kažem da neću biti operni pjevač i neću dopustiti da netko drugi odlučuje umjesto mene.
Također nisam spreman provesti život osjećajući se neuspješnom osobom ako su moji roditelji žarko željeli da postanem operni pjevač. Proizvoljna su očekivanja samo drugi oblik determinizma i isto tako neprihvatljiva.